Dobrodošli u studio portala Volim Ivanić. Upravo počinje nova emisija Gradska skica. Turizam u Ivanić gradu u posljednjih nekoliko godina je vrlo vitalan, bez obzira na godišnja doba. Danas razgovaramo s direktoricom turističke zajednice Ivanić grad, Anom Gašparović. Ana, dobrodošla u emisiju. Hvala na pozivu i lijepi pozdrav svima. Evo da se odmah osvrnemo nešto što je prošlo, a što je ispalo prvi puta u Ivanić gradu i mene to baš oduševilo. Žene u povodu dana 8. ožujka, dana žena, žene u turizmu. U Ivanić gradu 22 ste lokacije prošli, 22 vrste fotografija i saznanja o tim ženama i o njihovim poslovima su evo izašle u javnost. Pa mislim da je to bio jedan lijepi doprinos i zahvala svim ženama koje rade u turizmu i ugostiteljstvu na području našega grada, u ugostiteljskim objektima i spremačicama i kuharicama i konobaricama, sve one koje drže sustav zapravo i one su te koje uslužuju, iako postoji muški dio tima, baš smo posebno htjeli istaknuti ovaj ženski, i one koje vode smještene objekte. To su često puta obiteljske priče, mame i kćeri ili općenito ugostiteljstvo je često puta jedna obiteljska veza članova. To je i na neki način i jedan od principa održivog turizma. Uključivanje zajednice, rad sa lokalnom zajednicom i davanje do znanja lokalnoj zajednici da je bitna. Mene je oduševio odaziv i komentari koji jesu bili i podrška svim tim timovima koje smo predstavili. Dakle, sad i dalje još svaki dan, bez obzira što je serijal prošao, pratimo i dalje povećanje broja lajkova, tako da ukupan serijal sada već sigurno ima 6.000 lajkova i ja sam baš ponosna na sve te žene i na općenito naše ugostiteljstvo i na smještene kapacitete i prošlogodišnje brojke, evo sad su izašle, pokazale su da smo 4. u županiji od ukupno 9 gradova po ostvarenim noćenjima i očekuje se ove godine i povećanje smještenih kapaciteta, neki privatni smještaj se planiraju otvoriti. A osim na ovaj način mi još pomažemo turistički sektor kroz dva modela. Jedan je redovite oglašivačke kampanje koje provodimo na društvenim mrežama, na Google, Facebook oglašavanje. Pogotovo sad, evo, kroz Korizmu je išla cijelo vrijeme kampanja za poticanje dolaska u restorane. Uskoro će to biti smješteni kapaciteti pa rekreacijski sadržaji i redovito organiziramo edukacije za ugostiteljski i turistički sektor kako bi osnažili upravo ljude i taj ljudski potencijal koji imamo u ugostiteljstvu. To je vrlo volatilna radna snaga, dakle fali radne snage i upravo treba ulagati u ljude, u strojeve će ulagati država, županija, oni imaju takve mjere za kapitalna ulaganja u opremu, a mislimo da lokalna razina i mi da tu služimo da ulažemo u ljude i da ljudi čine zajednicu i tu uslugu i tu hranu i sve što se priprema. Ljudi su prepoznali očigledno te smještene kapacitete u Ivanić gradu. Meni to sad sve malo čudno, moram reći u pozitivnom smislu, jer dobro znam da prije ko će doći u Ivanić i pošto će doći. Znači mora biti neki sadržaj. Očigledno vi, vaša ekipa, ste to uspjeli tako oformiti i da budete prepoznati izvan naših granica. Nekada je bilo kad smo radili zabave, sve rađeno je bilo samo zbog nas koji tu živimo. Dakle, mi ćemo i ovako onak trošiti, ali ti smješteni kapaciteti, gastronomija, ali i manifestacije. To je nešto što zapravo ćemo Ivanić prepoznati. Povezano. Zapravo manifestacije trudimo se osmišljavati da traju kroz godinu. Evo, upravo je završio Bubnjarski festival, to je specifično poslovno događanje jedne nišne skupine ljudi koja se okupljala oko tog glazbenog interesa, koji su također popunili smještene kapacitete i hotela i seoskih turizama u okolici. Dakle, i na taj način u ovo doba godine se može ostvariti turistički promet. Pogotovo poslovno događanje su izvrsna, korištenje kongresne dvorane, specijalne bolnice, hotela, takvi boravci i mikrodruženja poslovnjaka, ne nužno veliki kongresi, mogu doprinijeti produljenju boravka u destinaciji. Kad se približavamo već ljetu, onda tu naglašavamo više bazene, gastronomiju,
naglašava se boravak u prirodi, šetnja. Relaksacija. Upravo to, a već u ljetu kreće kampanja za naše jesenske aktivnosti, čime mi produžujemo sezonu na jesen. Evo, Bučijada je jesenska manifestacija, kada nije navala na manifestacije u državi, tako da imamo jedan premium termin da možemo zasijati i dalje to nastavljamo kroz advent i želja nam je tu noćnu utrku i općenito raširiti ponudu te utrke koje imamo ususret Svetoj Barbari, kako bi u 12. mjesecu, početkom 12. mjeseca produžili boravak posjetitelja u gradu i mi smo po brojkama i tu narasli. Dakle, nama se prosječno boravak produžio na gotovo 3 dana, a bili smo na 2,5 dana boravka u destinaciji, što jako puno. Evo, znači, prošle godine smo ostvarili 23.400 noćenja. Čini mi se, ima tu još prostora za napredak, ali mislim da kolege ispred nas, to su Jastrebarsko, Samobor i Velika Gorica, teško da ćemo ih moći u nekom skorem vremenu dostići, ali mi možemo, evo, za naredni period si osiguravati čvrsto 4. poziciju. Iza nas su i Sveta Nedjelja, i Zaprešić, i Sveti Ivan Zelina, i Vrbovec, i Dugo Selo. Sve su to gradovi koji su daleko iza nas, osim, evo, Sveta Nedjelja i mi smo tu najbliži, ali zbog različite strukture smještaja se natječemo za tu 4. odnosno 5. poziciju. Njima je ključni smještaj jedan veliki kamp i nešto manje onda obiteljskog smještaja, dok mi imamo drugačiju konfiguraciju smještaja. To su 3 velika smještajna objekta, Naftalan, Kezele i Sport. Nakon toga idu manji privatni iznajmljivači i učenički dom je jedan od većih smještajnih kapaciteta. Nama bi također dobrodošao u narednom periodu jedno manji kamp odmorište. Mi ga preferiramo i u razgovoru s gradom i inicijativa da se ide to uz rijeku Savu na jednoj gradskoj parceli, zato što je to pozicija gdje i inače dolazi puno kampera, s nasipom prolazi ili puno biciklista, tako da im se na taj način bi im se osigurao već smještaj i taj tranzitni prostor kako bi mogli nastaviti svoje putovanje. A to bi lokalnoj zajednici jako koristilo, jer isto može se ostane neki prihod, vjerojatno bi neko ima potreba otvoriti nešto određeno što bi bilo na usluzi kamperima. Pa ja gledam grad od Dubrovčaka lijevog do Šumećana, dok recimo kada se nekada gledao grad, gledao se kroz prizmu manifestacije koja se održavala kroz 2-3 gradske ulice i glavni gradski trg. Grad je puno više od toga, kvalitetan smještajni objekt se nalazi na rubu grada u Šumećanima, s druge strane uz rijeku Savu, evo, završava se obnova stare škole u Dubrovčaku koja će također imati valorizaciju kulturne baštine onoga kraja, ponudit će posjetitelju i tada sadržaj i jedan kamp je zapravo odličan kamp odmorište za smještaj tako tranzitnih gostiju koji dalje se bave aktivnim turizmom i idu dalje svojim putem. Bili ste na turističkom sajmu u Berlinu i čestitam na tome, jer stvarno sam tijekom svog radnog vijeka naučio da je jako važno odlaziti dalje i gledati, razgovarati, komunicirati i na neki način toplu vodu koja je već izmišljena samo primijeniti što je naravno moguće u ovakvoj lokalnoj sredini. Mnogo će se pitati zašto bi direktorica turističke zajednice tako malog grada radila na tako velikom sajmu, ali puno naših kolega iz županije je išlo, prvenstveno dati podršku županijskoj direktorici koja je dobila certifikat za zelenu destinaciju unutar sustava certificiranja Green Destinations, čime ćemo mi biti obuhvaćeni i u tijeku je proces certificiranja Gradskog muzeja kao jednog zelenog i održivog u nadolazećem periodu, čime se i mi pozicioniramo kao grad, zahvaljujući regionalnoj inicijativi u tim zelenim praksama, kao mjesto koje teži nekakvom lječilišnom, rehabilitacijskom, rekreacijskom odmoru. To nama puno znači. Što drugo može donijeti jedan obilazak takvog sajma? Može donijeti razgovor sa partnerima za mogućnosti prijavljivanja na projekte koji bi nam mogli doći, da li Interregovi ili neki drugi projekti gdje možemo zajedno sudjelovati. Donosi vam uvid u nove tehnologije u turizmu, softvere, aplikacije, gdje se možete upoznati što je danas aktualno na tržištu kako biste bili spremni
da vam neko od ponuđača ne pokuša vas uvjeriti da je nešto jako super i da bi to trebalo baš uzeti, jer to sad su drugi uzeli, a vidjeli ste da se može puno bolje i drugačije. I to isto dobro dođe za vlastitu edukaciju. Berlinski sajam uvijek nudi pregršt zanimljivih predavanja i uvida u trendove, ponašanje gostiju, kretanje, tako da je to nešto što uvijek treba primijeniti i kako usmjeravati posjetitelje u svoju destinaciju, što mi od tog posjetitelja želimo. Evo i mi se trudimo na tom tragu i evo sad su rezultate već i ovdje. Evo sam malo o programima koji nas čekaju. Već ovu subotu je taj sajam. Počinje proljetni sajam. Nama u turizmu je izuzetno bitno suradnja sa lokalnom poljoprivredom i sa lokalnim obrtnicima, kao opet veza te održivosti i jačanja lokalne zajednice, lokalne ponude. Biće 2 termina proljetnog sajma, to je sada ovu subotu i sljedeću subotu, tako je. 30. I 30. Istovremeno obje subote bit će organizirane dječje potrage za jajima čokoladnima. Ovaj vikend to bude u Posavskim Bregima, a sljedeći vikend u našem gradskom parku. I onda kroz travanje nam kreću tematske subote na placu, gdje ćemo afirmirati pojedine poljoprivredne grupe proizvoda s ciljem naglašavanja određenih proizvođača, tako da će 6. travnja u subotu to biti medari, pa zatim će biti gljivari, pa će biti sirari i proizvođači parogaši. Bobičastog voća, nećemo još parogaše imati, možda ovaj medvjeđi luk, to je ako ga ima sada po šumama, tako da je nama cilj afirmirati da ljudi doživljavaju tržnicu kao prostor druženja, susreta, da se produži boravak, da se posjetitelja i u tržnici kao građana, da ne dođete samo na brzinu obaviti nešto, idete brzo doma, već da susretnete i tog medara i upoznate neke druge i baš da se događa jedan susret generacija, jer primjećujemo da mlade obitelji sa djecom rijetko posjećuju tržnicu, u pravilu to obavljaju ljudi starije životne dobi, mlađi brže bolje odu u nekakvu trgovinu, ali mislimo da je tržnica važno mjesto u bilo kojem gradu i često puta u turističkim mjestima ljudi žele otići na tržnicu po domaće proizvode. Evo, baš sam jučer vodila grupu umirovljenika koji borave u bolnici Naftalan u obilaza grada i isto su rekli da su u subotu bili na tržnici, da su nešto kupili. Tako da tržnica je važan dio turističke ponude i u suradnji sa komunalnim centrom ćemo raditi na dodatnom ne samo oplemenjivanju sadržaja, već i obogaćenju, uređenju tržnice, bojanju ili razvoju neke druge ponude. U planu je u travnju i organizacija jedne lijepe manifestacije. Škrletovo nam je sada u travnju ove godine, vraća se na neki svoj stari termin koji je imao prije, vrlo brzo i za Uskrsa, tako da evo, travanj je vrlo aktivan, a i trenutno nam je u tijeku intenzivan period pisanja projektnih prijava na brojne natječaje. Čekamo rezultate 3 natječaja koje smo pisali za udružene turističke zajednice, što radimo sa Križom i Kloštrom prema Hrvatskoj turističkoj zajednici, a evo sada raspisujemo i zahtjeve za sponzorstva i na natječaj Zagrebačke županije ćemo se javiti i još je jedan otvoren od strane turističke zajednice Zagrebačke županije. Velika je razlika povećanje minimalnih sredstava koje se može dobiti po svakoj projektnoj prijavi. Dakle, ove godine, baš na tom natječaju za nerazvijena područja za kontinent, minimalna sredstva koja ćemo ostvariti na svakoj projektnoj prijavi, možemo prijaviti 10.000 eura, što je iznimno veliko povećanje u odnosu na prijašnje godine. Evo, mi se na tome zahvaljujemo i veselimo se i pisanju i provedbi svih tih projekata. Kakva je ekipiranost? Nas smo u turističkoj zajednici 2, kolegica i ja. To je uobičajeno u takvim malim TZ-ovima, to su mikrouredi i čak i mnogi regionalni uredi, dakle županijski uredi turističkih zajednica su mali, ali dobrom organizacijom posla se jako toga puno stigne napraviti, proširiti nekakva ponuda. Evo sada smo dali raditi bojanku za ugostiteljstvo. Zašto? Zato što znamo da mnogi roditelji i brojni restorani da zabave djecu dok se čeka jelo, da se ne visi na mobitelu, jer uvijek je bolje nešto barem raditi rukama, ako već razgovor nije
uobičajeni ili u cijelo vrijeme se... Pa onda nismo htjeli da ti ugostitelji sami printaju neke motive, nego mi želimo da djeca bojaju motive Ivanića, da nešto nauče i da na taj način upoznaju naš grad i na taj način isto usmjeravamo posjetiteljsko iskustvo gdje mi ciljamo na ono što želimo da ljudi rade kad borave u Ivaniću, pa uključujući i takav detalj, a istovremeno da obogaćujemo to dječje iskustvo i da ga činimo nekako ugodnim i da onda nakon i te bojanke pita roditelja gdje je ovo, a kako ćemo vidjeti ovo, ali možemo doći do toga i tako. To je rad za budućnost. Napravo za buduće turiste, pa čak i ovi koji su domaći više će voljeti svoj grad kad ga budu bolje upoznali. Pa ja vjerujem i to je nekakva intencija i tu je velika prednost i mislim da to treba koristiti kada se za relativno malo sredstava financijskih mogu neki modeli testirati na koji način ih zajednica ili posjetitelj prihvaća. Tako da ovo sa ženama u turizmu i ugostiteljstvu je bio jedan ujedno i test. Izložiti toliki broj žena koje su inače nevidljive ili su iza kulisa javnosti. I ispalo je genijalno, ispalo je prekrasno. Tako da i ovo je jedan test na koji način se pak jednoj drugoj ciljanoj skupini obraćamo, kako će se to prihvatiti od strane ugostiteljstva. Sigurno kao podrška će oni to vidjeti da i za njih se to radi, a i od strane posjetitelja, gledajte, oni brinu i o ovom detalju. Baš je u tim detaljima razlika, jer nekako opća poslagivanja prostora ili manifestacije relativno svako može napraviti. Naručite pozornicu, naručite izvođače kad se manifestacija radi, ali baš detalji čine razliku i to gostoprimstvo posebnim. Trenutno nam je u tijeku, kolegica Rosana Škrgulja, ravnateljica Muzeja Ivanić grada, u suradnji s nama je osmislila i organizirala edukaciju za kulturno-turistički sektor, gdje mi želimo i više inzistirati na toj međusektorskoj suradnji između kulture i turizma, jer nam se i radovi i aktivnosti i publike preklapaju. Tako da je trenutno u tijeku edukacija iz razvoja publike, na kojoj sudjeluju kolegice iz knjižnice, kolege iz Pučkoga i mi, gdje zapravo želimo vidjeti na koje načine publiku imati tijekom godine i na knjižničnim događanjima, a istovremeno da posjećuju ove naše manifestacije manjeg formata, jer imamo 2 velike manifestacije tijekom godine, ali imamo i puno toga manjeg formata i nekako što se domaćeg stanovništva računamo na iste ili slične ljude ili možda nas kroz drugačije. Šta ćemo s mladima? Kako ćemo mlade uključiti u sve? Gdje su djeca? Gdje su umirovljenici? Gdje su ljudi koji rade? Šta njima treba? Tako da je to sve nešto što sad isto propitujemo, gdje se međusobno i educiramo, ali kao kolege upoznajemo kako bismo isto tako danas sutra bili partneri na projektima, jer sve će se više tražiti partnerska suradnja i na taj način distribucija financijskih sredstava i sve ostalo. Hvala lijepo. Hvala i vama. Evo, ovo je odlično bilo. S nama je bila danas direktorica turističke zajednice Ivanić grad Ana Gašparović. Naravno da su te mlade snage, nove snage, sve je to budućnost i to je trebalo sve objediniti. Zato bi ja rekao da je Ana naš dobri duh Ivanić grada. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, YouTubeu, na Facebooku i do neke nove zgode. Lijepi pozdrav.